Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas za vas pripremam ukusan rižoto sa morskim plodovima. Ovdje sam, kao što vidite, prvo isjeckala surimi štapiće. Zatim sam na malo ulja propržila te štapiće i dodala sve ostale morske plodove. Dok su se krčkali morski plodovi, stavila sam rižu da se umeđu vremenu skuha. Poslije samo morske plodove dodala bilo vino, sos paradajz, lovorov list i sve na kraju začinila po svom ukusu. Recept sa tačnim mjerama vam ostavljam ispod u opisu videa. Vi naravno sve to možete prilagoditi sebi i svom ukusu. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj moj recept. Ako ste ljubitelji morskih plodova, obavezno isprobajte ovaj recept. Ovdje na kraju još uh, sam sjedinila rižu sa morskim plodovima i to bi bilo to. Hvala na gledanju i čujemo se u nekom narednom videu. Ćao!